Pa kao što vam je poznato, Regulatorna komisija za energiju Federacije Bosne i Hercegovine je osnovana između ostalog radi reguliranja tržišta električne energije. To je ujedno i tema koja će obrađivati same početke razvoja tržišta i ono gdje smo danas, kao i određene stvari koje nas čekaju u budućnosti, točnije nakon 1.1.2015. godine, koji je, kako mi imamo običaj reći, dan D kad je u pitanju otvaranje tržišta električne energije. Od dana D, od 1.1.2015. godine, svi kupci u Bosni i Hercegovini imat će mogućnost da slobodno kupuju električnu energiju na tržištu po svom izboru, što znači da određeni oni mali kupac će moći izabrati slobodno svog opskrbljivača, s njim dogovoriti količinu i cijenu. Međutim, ajmo biti ipak malo realni, vidjeti da se određeni preduvjeti ipak realiziraju, znači da bi i najsitniji kupac, kad kažem najsitniji, mislim na kupca sa malom količinom električne energije od tipa kućanstva, da se mogu osigurati određeni preduvjeti da i on može izabrati svog opskrbljivača. Upravo FERC sve čini što je u njegovoj moći kad je legislativa za koju je on odgovoran da se to uradi na vrijeme, znači do 1.1.2015. godine. Međutim, nije FERC jedini u cjelokupnom procesu, čak što više, on je jedna od karika u tom lancu odgovornih kad je u pitanju regulacija, odnosno tržište električne energije. Mi ćemo činiti sve što je do nas kako bi, što se tiče legislative, sve bilo spremno. Međutim, ipak kažem, ostavimo ipak malo vremena da se, kako se kaže, to tržište uhodat, pa da bismo onda tek vidjeli što je to što možemo stvarno i primijeniti, a možda neke stvari i promijeniti.